Dobro večer, evo 20 sati, pošto ne volimo kasniti, vrijeme je novac, svako cijeni svoje i tuđe vrijeme i držat ćemo se toga, pa evo da krenemo i sa večerašnjim webinarom. Moje ime je Balint Varga, 15.1.2018. godine, ovo je drugi webinar ove godine, i e, pošto je početak godine, nema toliko mnogo novosti, ali evo upravo u našoj Facebook grupi e, ću postaviti jednu informaciju. E, nadam se da će svima pomoći taj e, materijal koji smo preveli sa ruskog 100 pitanja 100 odgovora e, gospodina Junickog i to će vam pomoći u vašemu radu što je Skyway i kakva je to poslovna mogućnost kakav je to projekt malo ćemo danas o tome objasnit ćemo koje su mogućnosti ako radite sa ljudima u ovom poslu dokle je došao ovaj projekt i što što očekujemo u bližoj i u daljoj budućnosti od svega evo upravo u facebook grupi imate u Word dokumentu. Tako da na srpski je prevedeno, ali sve ćemo naravno razumjeti, tako da ne, nema nikakvih problema i to to je jedan odličan materijal koji mislim da čak ni na mađarski još nisu preveli. Što je Skyway? Skyway je jedan veliki projekt. Do sada smo govorili da je projekt budućnosti, međutim od danas možemo reći da je to već projekt sadašnjosti. Ako se čuje neka pozadinska glazba, onda se probajte izlogirati pa ponovo ulogirati. Znači negdje vam je povučeno ovdje, kod nas nema ništa, E, znači možda neki video još je negde traje znači na određenom kompjuteru, ali naravno svi ne čuju tu glazbu. E, ako pogledamo današnji promet, e, on se razvija, automobilska industrija se razvija, međutim infrastruktura to ne može nikako podnijeti. I zato su sada sve veće i veće gužve, pogotovo u gradovima, a naravno pogotovo u špicama Da li je to zapad ili istok, ovo što vidite na desnoj strani potpuno je svejedno. Takve gužve su u svim većim gradovima i na taj način vlasti jednostavno ne mogu riješiti. Sve nas je više na svijetu. Evo, sad nas ima preko 7 milijardi. I naravno svi mi trebamo putovati i radi posla i radi potreba neko idu i na godišnje odmore i to je danas, ljudi su uvijek putovali, a danas naravno ne možemo bez toga. Što se više putuje, to se i više i zagađuje, jer većina, većina putovanja se danas odvija sa vozilima koja svakodnevno zagađuju našu okolinu. I to je postao jedan jako veliki problem. A sa druge strane znamo da i nafte je sve manje i manje u svijetu i sve veće kompanije koje proizvede proizvodu vozila, da li automobilska, da li željeznica, svi oni razmišljaju sada da se polako i prelazi na nešto ekološ, ekološki i pogotovo el na stroju, vodikove ćelije i tako dalje. Naša kompanija Skyway je od samog početka razmišljala o tome da ne uvodi nikakva vozila na fosilni pogon, odnosno na benzin, čak ni plin, jel, dizel i tako dalje. Tako da mi koji smo kupili udjele u ovoj kompaniji mi smo investirali u jednu čistu i sigurnu budućnost naša kompanija će upravo se i bazira na ekologiji i gradit će i ovako lijepe građevine kao što možete vidjeti na ovoj slici i sva naša vozila će ići znači na električnu energiju i na taj način se neće znači maksimalno će se uštediti na tome i neće zagađivati okolinu. danas je u prometu jedna velika zavrzlama i kada vidimo ovako jednu petlju, jednu građevinu, em što to izuzetno puno košta, em je komplicirano i danas već bez navigacije ako ne poznamo dobro neki grad, jednostavno ne možemo ni e, normalno e, funkcionirati i voziti po tim gradovima. Što se tiče željeznice, ona je isto izgrađena prije 50, 100, 150, čak i 200 godina, je stara željeznica i u nju se ulaže izuzetno puno novaca radi održavanja, a najčešće takve željeznice e, i nisu profitabilne, pa na taj način vlada onda podupire i sufinancira da bi se mogle one održavati. M što su teške, glomazne, osim još spomenuli smo, zagađuju okolinu, jako je skupo održavanje. I upravo sada je izašao jedan pdf, to ćemo gledati isto da se prevede na naš jezik koji je za usporedbu ali na engleskom i ruskom i mađarskom već imamo ako nekome treba uspoređuje ostala prometna sredstva kako koja je velika razlika u odnosu na Skyve Skyway. Skyway je jedna potpuno nova generacija transporta i možemo reći da se potpuno razlikuje od dosadašnjih i samo liči na neke. Znači, liči na željeznicu, liči možda na zračni prijevoz, liči na žičaru, ali je u biti potpuno druga tehnologija i potpuno jedan novi vid transporta. Začetnik, odnosno osnivač i naše kompanije, a i ovoga modela, jeste gospodin Anatolij Eduardović Junicki. On je rođen u Bjelorusiji, ali je odrastao u Kazahstanu, radio u sovjetskom svemirskom programu i svemirskom i nuklearnom programu i na taj način je pokupio jako mnogo iskustva, znanja i oko 40 godina iskustva je prenosio na papir, zaštitio je patente, vidimo ima ih preko 140, 18 monografija, 200 znanstvenih radova, a on je i glavni projektant i prvi je čovjek Skyway grupacije. Danas možemo reći za njega da je izuzetno cijenjena ličnost, on je inače akademik, osobni je prijatelj gospodina, odnosno predsjednika Bjelorusije Lukašenka i upravo naša kompanija ima sjedište u Bjelorusiji, 65 km od Minska u Marini Gorka, a tvornica ovih vozila se nalazi na rubu Minska, znači u industrijskoj zoni i tamo su isto, isto uredi naše kompanije. Već 2001. godine su u okolici Moskve, dakle u Rusiji, počeli raditi testiranje ove tehnologije da bi se usavršavalo, a 2014. godine su odlučili u Bjelorusiji napraviti jedan prezentacijski park pod nazivom park, gdje ćemo moći i u narednim slikama vidjeti kako to izgleda i za čega on služi e, gospodin Junicki ima e, više stvari sa kojima se bavi dakle osim prijevoza izgradnja ima čak i projekt za izgradnju e, potpuno jednog novog koncepta oko zemlje to je nama dosta ovako još futuristički pa toliko ne spominjemo ali trebamo znati da Dosta toga unaprijed on razmišlja i radi na takvim projektima. Interesantno je bilo slušati jedan intervju kada je pričao o blockchain tehnologiji kada još nitko na svijetu nije to ni spominjao. Dakle, mislim da je bilo 98 godine, evo prije nekih 20 godina i imamo čak i dokumente koje je on pisao gdje je govorio da će blockchain tehnologija prevladati u svijetu i da će se na taj način ovaj, vršiti sve te potrebe komunikacije što naravno evo sada se uvode. Skyway je dobio tri zlatne kočije zadnja je bila u početku sedmog mjeseca za najinovativniji ekološki projekt u transportnoj industriji a zlatna kočija se dodjeljuje u 80 zemalja i to je kao Oscar u glumi ili u pjevanju i to je stvarno jedna velika čast u ovom lijevom uglu u ovom ljevom uglu, evo ja ću malo smanjiti, možda će biti malo bolje, ali e, možete i vi tamo na, e, ispod moje slike, kad kliknete mišem, možete si tamo podesiti koliko glasno da bude. Inače, mislim da je veza odlična i da sve funkcionira. <hup> U ljevom uglu možete vidjeti članove upravnog odbora, i sa kojima ćemo se mi ovaj tjedan e, družiti, petak, subotu i nedjelju u Slovačkoj. Tri člana upravnog odbora će biti i od, održat će se jedan e, službeni e, europski seminar u Slovačkoj. E, tako da ćemo od tamo dobiti dosta informacija koje ćemo naravno na sljedećem webinaru i u Facebook grupi sve objaviti ovo je sada faza kada je faza dobivanja raznih certifikata dozvola kada se zaštićuju patenti imamo sada već zaštićene patente u kini u japanu australiji bjelorusiji eu imamo dva svjetska patenta i na taj način Moramo zaštititi svu ovu tehnologiju, jer znamo da konkurencija danas u svijetu je izvjetno jaka i oštra, a mi želimo ostati biti i ostati prvi, barem u sljedeće 15-20 godina, da nemamo neku jaču konkurenciju. Naravno da će biti, sada su vidjeli u svijetu da je to nešto revolucionalno i nešto što, mi kažemo drži vodu znači prolazi jer ova tehnologija osim što je kudi kamo jeftinija u odnosu na konkurentsku brzu željeznicu jeftinija i za održavanje i naravno puno brže se može izgraditi ovo su dva certifikata koja su dobivena 15. 12. 2017. godine. Jedan je za Unibus, a drugi je za Unibike. Znači Unibike je vozilo sa dva mjesta, a ovaj Unibus je sa 14 mjesta i to je dozvola koja potvrđuje da se smiju oni koristiti u javnom prijevozu. U 11. mjesecu smo postali i članovi privredne komere Bjelorusije i odmah smo postali je među prvih 200 najboljih kompanija u Bjelorusiji. Vjerujem da će to biti sve bolje i bolje. Jedna ovako tehnologija koja znaju reći moji suradnici ni na nebu ni na zemlji. Zašto je to podignuto? Pa, em što je lijepo izgleda i vidite da dolje pašnjaci, plodna tla, ostaju netaknuta, znači nije sada navučen asfalt, nema zagađenja, aerodinamika je puno bolja, sigurnost je bolja, znači vozila neće udarati u životinje ili u druga vozila i ima tu niz prednosti koja koja je jako, jako važna za daljnji napredak. Što se tiče tehnologije, evo u Slovačkoj ćemo dobiti 75 kataloga novih na engleskom i čuo sam da će biti na Slovačkom i na Mađarskom isto katalozi. U tim katalozima uvijek ima nešto i o tehnologiji. Same šine, tračnice su isto specijalno napravljene, to je isto jedna inovacija junickog i kaže da je izuzetno puno godina radio na tome. Pa evo vidite samo i testiranja sada već koliko godina se to radilo. Znači čelična glava, tijelo šine, ispunjeno betonom i gumbom i čelične sajle koje osiguravaju da bude fiksirana ta šina i da bude čvrsto u sljedeći 50 do 100 godina. isto tako malo o tehnologiji kotača one su napravljene sa dva nanometra preciznošću znači kao laboratorijski instrumenti malo potrošnje zato što nema transmisije znači motor je ujedno i kotač i na taj način se puno manje energije gubi. Ekvivalent pri brzini od 150 km na sat sa tri putnika za 100 km bi potrošio 0,35 litara benzina. Znači to ne možemo usporediti ni sa kakvim vozilom danas, pa čak ni sa onim eksperimentalnima koji troše tako do litru goriva na 100 km. Tehnologija što se tiče u ekoparku u Marini Gorka, Nosači. Tu je sagrađeno ove brze pruge 400 metara, a sada već 2-3 mjeseca se gradi još 16 km u produžetku, i onda u zadnjoj fazi će još biti 22 km, i na taj način će moći testirati vozila i najveće brzine, jer već ove godine poslije desetog mjeseca, poslije sajma u Berlinu, inotrans sajma će se dovesti Uni Speed i ovdje će se testirati brzine od 300 do 500 km na sat. Dakle, zato volim reći ovo više nije budućnost, ovo je sadašnjost jer nas mjeseci dijele od onoga što je gospodin Junicki 40 godina pripremao. <clears throat> Znamo da je aerodinamika jedan važan čimbenik za potrošnju energije i vozila, automobili, kada su se počeli proizvoditi, oni nisu brzo išli, znači aerodinamika nije toliko utjecala, a i to je bio sami početak. Znači pri brzini 60 km je 30% za... Vilma ne pokušaj se odlogirati i vratiti nazad, pa mislim da će biti u redu. Znači, 30% troši energije za 60 km, a za 300 km na sat preko 90% energije se troši na aerodinamiku. Današnja vozila koja su na tlu ne mogu postići veći koeficijent od 0.2, dok vozila koja su povišeno, evo recimo kao naš Unispeed, koji možda prevozi 200-300 putnika, ima koeficijent 0.05. Dakle, najbolji trkači automobil, najbolji sportski automobil ne može, zato što je vrtoložljenje zraka, ispod vozila izuzetno koči, a ovako kada je na zraku, onda je to puno manje. Kategorije vozila koja su sada već u pogonu, evo Unispeed će biti završeno ove godine, do 500 km na sat, do 500 putnika, Gradski imamo 150 km od 7 do 168 putnika, i Juni bike 150 km na sat od 1 do 8 putnika. I naravno teretni 150 km i 10.000 km ovaj što se tiče razdaljine. ovo je jedna stanica u Eko parku odnosno dio gdje se proizvodi električna energija, znači imamo vjetroelektranu, imamo solarne elektrane, i na, i na taj način možemo za svaki projekt predložiti da se, da bude samo održivi, da ima vlastitu električnu energiju. Jer po proračunima čak 70% viška električne energije mogu ova vozila, proizvesti, odnosno ova struktura proizvesti, a vozilu je potrebno oko 30%. Ako pogledamo koja je razlika, jedan Unibus ima niz prednosti, jer se nalazi desetak 15 metara iznad tla, znači nema semafora, nema prometnih gužvi, ne postoji mogućnost sudara, jer jedna trasa ide u jednom pravcu, a druga u drugom pravcu. Ako pogledamo lijevu sliku dolje, jedan danas moderni tramvaj ili šinobus, već ako ima malo vode, ako padne neka jaka kiša, on ima veliki problema. Dok se recimo, uz more, uz rijeke mogu graditi i mogu biti veliki valovi, znači apsolutno ne, ne smeta i te sve prednosti kada zbrojimo onda ne možemo reći da, da imamo neku konkurenciju u svijetu, samo trebamo evo, početi izgrađivati ove projekte. Na svim mogućim mjestima u prirodi, ne postoji prepreka, znači ova vozila mogu ići čak i 30% po, po potrebi 45% uspona, znači mogu se koristiti u gradu, van, između gradova, međugradski promet, ako je potrebno nosači mogu ići do 30 metara visine, znači povezivanje raznih otoka, zatim ako je brdoviti dio na taj način isto se može graditi i neće znači ništa smeta dalje ako pogledamo stanice isto su će biti moderno napravljene bit će moguće za, za invalide znači pogredne stepenice koje idu na višu razinu i na taj način putnici ulaze u ova vozila. Biće omogućeno beskontaktno plaćanje, Jer SKV izdaje svoju kriptovalutu koja će biti operativna već ove godine i na taj način putnici će moći kupiti kriptovalutu sa kojom će moći platiti, znači ili sa ENC uređajem koje može biti u obliku malog ručnog sata ili aplikacija na mobitelu, dakle ne morate nigdje kupovat kartu, usputno kad dođete na stanicu samo uđete u vozilo i kad izlazite van onda isto tako vam se skida i plaćate. Teretni program je isto interesantan jer u samo skladište u proizvodnju se mogu montirati i na taj način će jedna, jedan viljuškar evo ovo je izvedenica za euro palete znači staviti dvije palete i tada se samo programira mjesto gdje je odredište i automatsko automatski ta vozila teretni program ide na određeno, određeni grad ili e, drugi dio grada ili neku kompaniju. E, isto rekli smo razne su izvedenice, ima oko 16 izvedenica teretnog programa, a e, u neprohodnim područjima, recimo u prašumama južne Amerike, to je veoma interesantno, Urugvaj i Brazil i Kolumbija su zainteresirane, već se pregovaraju ciljani projekti. Imamo i financijera, samo vlade trebaju odobriti i tamo će se isto potpisati. Zatim ne znam, Filipinima, Indoneziji gdje su po otoci povezani, znači su gdje se mogu izgraditi. Ovo je isto jedna, jedna vizija za Urugvaj gdje se može u kanjonu rijeke jednostavno isto napraviti. A sasvim sam siguran da je barem 2000 puta sigurniji nego oni kamioni što voze preko onih litica i nažalost ljudi svakodnevno na taj način putuju. Ovako izgleda jedan Unibus sa 48 mjesta, gore Unispeed, ovo je vjerujem sa 10 mjesta, pa Unibike, prva slika, i jedan speed koji nam pokazuje kako je ovo ekološki projekt, znači sve ostaje čisto ekološki, ne ugrožava ni životinsko, ni, ni, ni biljke i na taj način tu smo daleko ispod sve konkurencije jedan od projekata koji su sada počeli potpisivati jesu izgradnja luka koje se mogu protezati od obale do pućine 10 km a izuzetno brzi utovar istovar i nema čekanja znamo da u nekim velikim lukama i po mjesec dana brodovi čekaju a na taj način će se bitno pojeftiniti, znači i transport. Ovo je jedna lijepa usporedba za cijenu koštanja. Znači ovo zeleno je e, naš Skyway, a ovo ostalo su ostale željeznice, kamionski prijevoz, e, brod i tako dalje, znači e, kako je jeftinije. Za Ekologiju isto je velika usporedba, znači ne možemo usporediti. Isto za održavanje je jako bitno jer kad nešto i kupimo, kad kupimo neki automobil koji je lijep dobar, ali ako troši puno goriva, i ako je skup servis, onda ćemo jako mnogo novaca morati dati za održavanje istoga. I naravno što se tiče sigurnosti četvrta slika znači apsolutno je Skyway u prednosti na u odnosu na sva ostala današnja na, današnju ostalu tehnologiju. Kad uspoređujemo tehnologiju možemo usporediti današnji promet sa jednim fiksnim telefonom koji je 2000. godine služio za telefoniranja a današnji Skyway projekt možemo usporediti sa pametnim telefonom koje funkcionira puno brže, jednostavnije, možemo ga nositi sa sobom svugdje, dok smo fiksni telefon morali biti kod kuće da bi s neki morali telefonirati. I naravno da ovakve ceste ne možemo svugdje graditi i to je isto ovako jedno jako dobra slikovita usporedba Skyway ima u planu već je, su počeli potpisivati i ove godine kreće izgradnja takozvanih linearnih gradova ili pametni gradovi koji će se protezati ovaj projekt iz Dabija. protezati u indiji u kini južnoj koreji ujedinjenim arapskim emiratima kataru i na taj način ćemo moći vidjeti prve znači izgrađene objekte već ove godine. Dakle ima u konkurencija raznih takvih sličnih objekata i radi se na tome, dakle nije to novost, ali recimo nitko nema rješen Promet, znači takozvani liftovi, unibusevi koji povezuju te zgrade, odnosno povezivanje otoka sa ovim, ovim zgradama. I naravno, ove stambene zgrade su isto puno povoljnije u izgradnji od tako neke skupe konkurencije, jer imamo jedan PDF koji nam i to isto pokazuje. Skyways se počeo predstavljati svijetu 2016. godine u devetom mjesecu. Ja sam bio na tom sajmu i to je bio odlučujući trenutak kada ću se malo ozbiljnije posvetiti ovome poslu. Tada su predstavili samo dva vozila jedan na jedan, znači naš Unibike sa dva sjedala i Unibus sa 14. Dakle, to je, to je bilo prvo. i 100 20 izlagača iz 80 zemalja, znači bili su i Kinezi, Japanci, Australija, kompletno čitav svijet u Berlinu. Svi su oni izlagali jednu tehnologiju koja je stara 200 godina. Jedino je Skyway predstavio uživo prave projekte. Bila je još jedna kompanija koja je pokazivala svoje vizije budućnosti, ali na televizoru. Dakle, jedini smo bili i jedina je bila atrakcija gdje je štand uvijek bio pun. Mi smo imali sreće, smo ušli pola sata prije pa smo mogli sve to razgledati, ali nakon tokom dana smo se još dva puta vraćali na štand i vjerujte mi da nismo mogli doći blizu štanda, dakle stvarno je bila atrakcija, dok su recimo neki kineski štandovi bili prazni, zvali su nas da jedemo kolače, sokove čisto da imaju nekoga na štandu jer im je bilo dosadno. Dakle, stvarno je bilo fenomenalno i ove godine u desetom mjesecu ponovo ćemo ići na taj Berlinski sajam gdje ćemo moći vidjeti i naš Unispeed, znači najbrže vozilo. <clears throat> Inače, Skyway je prošle, pretprošle godine bio na Berlinskom, a prošle godine još na desetak sajmova. Spomenut ću samo zadnji sajam u Moskvi, 6. do 8. 12., gdje je osobno predsjednik vlade Medvedev, zamjenik vlade i potpredsjednik vlade i ministar transporta Rusije koji su posjetili štand i vidjeli su, imali su što i vidjeti jer se puno toga, ovaj, događalo na tom štandu i jedan transport koji je bio isto tako 11. mjesecu u Australiji svake dvije godine Ausrail plus tamo smo isto osim toga Indija, Indonezija i Minsk dva put i znači na na tim sajmovima smo se predstavljali. Poslije sajma u Berlinu tražili su mnogi mnoge delegacije koje su se zainteresirane tražili su da se otvori što prije i oni su samo 200 metara ove lake, lake, žičare otvorili sa Juni bajkom i zahvaljujući tome su već u drugom mjesecu 2017. počeli potpisivati ciljene projekte koji su bili u planu nakon 15. faze. Mi smo sada u desetoj fazi, imamo preko 110 ciljanih projekata potpisanih, 30 projekata se sada gradi, a to je sve zahvaljujući bilo ovom otvorenju Eko Parka. Mi smo službeno imali otvorenje tek 1.7.2017. i tada je 5000 ljudi, uglavnom investitora, simpatizera, posjetilo Eko Park. Mi smo bili tamo sa mađarima i sa Kristijanom iz Renjanina i u smo mogli vidjeti kako se ta vozila kreću i iz 30 zemalja je bilo ministara i predsjednika vlada i predsjednika a oko 150 delegacija investitora, velikih investitora, bankara koji su posjetili ovaj ekopark on nije jedini odnosno trenutno je, ali još pet ekoparkova će se graditi. Indija, Indonezija, Izrael, Slovačka i Kanada uglavnom su već osigurana zemljišta, a u nekim zemljama je već i dobivena dozvola za gradnju. Na 35 hektara u ekoparku Marini Korka oni koji nisu vidjeli mogu se evo utješiti pa na Google Maps ukucate Kotekhnopark Marina Gorka i naći ćete istina slike su još starije jer sad je to puno ovaj bolje i modernije napravljeno. pet 5.000 ljudi imali smo uglavnom do nekih 17 sati jako lijepo vrijeme, onda poslije toga je malo bila kišica, ali svi smo imali kabanice i mogli smo malo razgledavati ovu tehnologiju i mogu vam reći da stvarno tih 7-8 sati što smo proveli tamo nije bilo dosadno jer smo stvarno svašta mogli i vidjeti. Ima jedna slika koja je, evo ovo, ovo je plafon, ovo nije u prezentaciji, plafon tamo u Eko Tehnoparku, znači plave boje kao nebo, a sky je nebo na engleskom, i e, sad će mi se ovi smijati, pa znam da ima ljudi koji ne znaju engleski, pa treba reći. E, sa bijelim e, slovima su imena svih investitora koji su investirali do 26.4.2017. godine minimum tisuću dionica i njihova imena su trajno zabilježena ovdje u Eko Tehno Parku. Dakle, to je isto jedna lijepa gesta. Slikali smo, našli smo naša imena i ima na junitski.com možete i vidjeti dakle, sva ta imena koja su upisana ne znam koliko tisuća. U eko parku ovdje možete vidjeti uživo i taj program za teretni program, za transport robe, zatim za isto teretni, ali ovi e, laki. Pa uživo unibus sa komunikatorom. Nisam spomenuo da osim teretnog transporta i putnički promet u gradovima će se odvijati bez vozača, dakle vozila nemaju volan, nemaju vozača automatski će biti ovaj vožnje. Isto tako i Unibike sa dva sjedala. Sad smo rekli da ima od 1 do 8. Dakle, za one koji žele putovati sa obitelji, zamjena za automobil, kombi vozila. I ovo isto ide automatski, ali vi trebate izdati naredbu, ukucati odredište i to je toliko jednostavno, pita vas gdje želite, znači kao jedna navigacija, ukucate, ne znam, Štokholm i on će vas odvesti u Štokholm ili u Mosku ili u Barcelonu ako idete negdje ili u Dubrovnik, znači na more, sjednete 16 isto izvedenica ima raznih, vidjeli smo u video na početku. Unicar je novo vozilo koje još mi nismo vidjeli jer ga nije bilo u Minsku, ali sada od 3. do 5. desetog prošle godine i sada u Moskvi su predstavili, znači imamo sa 18 i sa 48 sjedala, to je vozilo za gradski promet. Evo jedna interesantna slika, u Moskvi 1914. su prognozirali, da će za 200 godine se povećati promet automobila i ovako će 2114. godine izgledati jedna stanica kako će vlakovi biti gore na drugoj razini, jer dolje će biti pregusti promet. Znači, oni su već tada vidjeli, vizualizirali da će tako nešto biti. Međutim, Junicki ih je preduhitrio, jer 2014. godine on je pokrenio kompaniju koja će već u 2018 i 2019. godini imati takva vozila, ali evo vrlo interesantno za neke vizionare u prošlome stoljeću. Ovako, dakle, izgleda, pa znamo da kad nešto prognoziramo iz onih naučno-fantastičnih svemirskih filmova što smo gledali, bio je neki komunikator, one zvijezdane staze, jel? i možete vidjeti, čuti a na tom uređaju, a danas svako dijete koristi pametni telefon i stvarno imamo tih programa, barem 5-6 svako na svom mobitelu preko kojega se možemo i čuti i vidjeti, a to je prije 23 godina je bila naučna fantastika, a prije 100 godina to su bile vrađbine. Danas je to normalno, danas gledamo ovake slike, sutra ćemo se voziti u ovim unibusevima, a da, a da će to biti sasvim normalno. Nekad smo čitali knjige, danas smo na mobitelu i pričamo i dogovaramo i šaljevo poruke i, i to nam je normalno. A kad pogledamo izuzetno kratko vrijeme otkad je ljudskog vijeka, da koristimo te mobitele, pa to je svega nekoliko godina. To znači da, se, da smo se rodili u pravo vrijeme i u ugodno vrijeme. 40.000 km Skyway dionica želi e, Australija izgraditi, vrijednost 57 milijardi australijskih dolara, predugovor je 2012. potpisan, 95% papirologije je i kao što ovaj mali klokan tu sretan drži taj certifikat o sigurnosti, znači e, jako, e, jako će biti zadovoljan, jer... Se naravno ne mora plašiti da će ga udariti neki kamion. Malo se šalimo. E, gospodin Rod Hook iz Australije, bivši ministar Ju, Južne Australije za promet. On je glavni koordinator za Australiju. Ako niste znali, Australija, Indija, Indonezija je otvorena sestrinska kompanija, a sada je u procesu otvaranje Kanada, znači Skyway Kanada, Skyway Australija. Gospodin Junicki, prvi čovjek kompanije, imao sam čast tisnuti njegovu ruku, drugoga sedmog u Minsku, eh, nakon predavanja i stvarno jedan izuzetan čovjek i drago mi je da mogu biti u njegovom timu. E, projekti u Indiji, to su tri projekta koje su u veljači 2017. potpisana. E, ministar prometa Indije u posjetu Minsku, e, konzulat, konzul Indije isto u Minsku, e, tisuću ljudi će raditi tri godine na ovim projektima, ići će gradski e, teretni program i naravno brza pruga 120 km jugoistočno od e, grada ranči <gled> indija ima jako e, puno novih planova ovo su junitski linearni gradovi, ili što oni kažu smart pametni gradovi znači e, junitski je održao jedno predavanje i izložio svoj e, projekt tako da je dobio jednu diplomu jer indija ima u planu ovo je sa e, službene stranice vlade Indije, tu piše da 90 e, pametnih gradova žele izgraditi, a u drugom planu imaju još 19. Znači, ovo su boje koje označavaju veličinu tih gradova. Uglavnom pola milijarde, znači 500 milijuna populacije. Indijaca nema svoju vodu, vodovod nema WC, kupaonicu i oni žele strpati te ljude u ove gradove u sljedećih, ne znam, 10-20 godina. Dakle Indija postaje 50% svjetskog gradilišta i tu mi vidimo jednu veliku priliku. Znamo da u Indiji imamo oko 30 ciljanih projekata već potpisanih, a još osim toga i Indici žele izgraditi i još 4,5 milijuna kilometara raznih puteva, a Skyway im je to najbolja opcija ovoga trenutka. Emirati, Abu Dhabi, milijardu i pol dolara ciljani projekt, znači povezivanje tih otoka, izgradnja ovih linearnih gradova, i povezivanje Abu Dhabija i Dubaja. Ove godine, evo sad na početku godine, kreće izgradnja znači, tih ciljanih projekata i vidjet ćemo uskoro i slike. <clears throat> onda tu su grad Mogilev, treći po veličini u Bjelorusiji, pa onda projekt u Indiji e, od rezidencije Dalai Lame, 16 km, dionica 30 milijuna dolara projekt pa onda Brazil, Urugvaj, Filipini, Slovačka, Mađarska, Kazahstan, Italija, Njemačka i Švicarska. Sada najnovija zemlja, u Italiji ima dva projekta, isto se sada prikupljaju dozvole. I u 2018. godini kreće izgradnja odma sada na početku godine 10 i onda još 20 ciljanih projekata, to je sada već službeno objavljeno i vjerojatno ćemo sada već dobiti malo i konkretnije podatke u Slovačkoj. Jedan dan će u Slovačkoj biti za projekte, a drugi dan će biti za kriptovalutu Skyway. Izdavat će se tokeni, imat ćemo pakete tokena koje će svaki član Skyway kapitala moći kupiti u toj predprodaji. Za nekoliko mjeseci će ti tokeni izaći van na kriptomarket, na burzu i tada će svatko moći sa Bitcoinom kupiti Skyway Coin. Znači bit će vani, bit će operativno, a Skyway Coin će biti prva i jedina kriptovaluta koja iza sebe ima pravo realno gospodarstvo dakle, i naravno primjenu. Dakle, to nikome još nije uspjelo, znači primjenu neki imaju, ali pravo gospodarstvo iz sebe to neće neće za sada imati ni jedna kriptovaluta. A ono što je još jako bitno, najnoviju blockchain tehnologiju, godinu dana se radilo, web stranica je gotova, sada se testira i u sljedećim tjednima ćemo vjerojatno već moći pristupiti toj našoj web stranici, a to su pitanja koja ću uputiti članovima upravnog odbora u Slovačkoj i eh, nadam se znači već sljedeći tjedan eh, da ćemo imati puno novih informacija. Eh, Skyway je jedna i poslovna mogućnost i svako od nas eh, može se registrirati i postati evo ovo je nije vraćeno. Znači postati član Skyway kapitala Skyway Capitala, Capital, je jedna kompanija u sklopu holdinga i koja je zadužena za mikrofinanciranje i mi radimo takozvani crowd investing, znači investicije sa malim investitorima. Svaki član Skyway Capitala ako se registrira besplatna registracija, nema mjesečnih članarina, postaje punopravni član, može sebi kupiti dionice, ali treba napraviti jednu verifikaciju. Oni koji su u EU dovoljna je osobna iskaznica ili putovnica, bolje osobna, a oni koji su van Europske unije trebaju priložiti još jedan dokaz o prebivalištu, znači neki račun od režija ili izvod iz banke, znači nešto što dokazuje da živite na toj adresi. Kada to napravite, možete sebi uplatiti na Skyway glavni račun, to je kao tekući račun i sa tog računa možete kupiti ovi, ove pakete dionice. Već od 15 dolara možete uzeti paket, a ovaj paket što ovdje vidite, to je specijalni inotrans paket. 90.000 dionica i košta 1000 dolara jednokratno. Ova faza deseta, evo nismo još dobili informaciju, sutra će biti webinar za regionalne lidere u 9 sati možda dobijemo nešto. Kada ulazimo u 11 fazu. U ovoj fazi ako se kupi za ponovo za 1000 dolara, u drugom paketu ćete dobiti 120 tisuća, a treći, četvrti i više puta dobijete 160 tisuća dionica. Business start paket je 600 dolara, možete ga platiti u dva mjesečna obroka po 300 i dobijete 57.000 dionica. Ovo su e, osnivačke dionice, Skyway kompanije, odnosno od holdinga, izdano je za prodaju 60 milijardi 160 milijuna, a prodali smo ga negdje oko 55,56 milijardi. Dakle, još negdje oko 4,5 milijardi dionica je ostalo u paketima. Ako se rasprodaju paketi, onda se neće više moći tako kupovati, ali članovi koji su kupili moći će na internoj burzi dati nalog za prodaju, pa će novi članovi od postojećih moći isto tako kupovati. To se sada još rade pravni poslovi i ne znamo koji mjesec, ali svakako početkom proljeća žele pokrenuti to tu internu burzu imamo pakete koji su VIP paketi, znači jednokratni paketi 5000 dolara, gdje dobijete, dobijete 600 000 dionica, sa 10.000 dolara dobijete 1.400.000 400 000 dionica, sa 25.000 3 625 i 50.000 dolara 8 milijuna dionica. Isti ti paketi su mogući na kupnju na rate, tada je diskont nije 120 nego 115 na ovom najmanjem paketu, ali 500 dolara mjesečno možete plaćati 10 mjeseci i dobijete 575 tisuća dionica. Tako je ovaj drugi paket na 1000 dolara, pa na 2500 i na 5000 mjesečno, pa tko koliko može si priuštiti, može izabrati taj paket. Mali paketi su mogući već od 25 dolara na mjesec, znači 10 mjeseci po 250 dolara, 50 dolara na 8 mjeseci, to je 400 dolara, i 100 dolara mjesečno, znači 1000 ukupno, i 200 dolara mjesečno na 9 mjeseci, dobijete 189.000 dionica. Sedi paket od 1000 dobijete 95.000, a senior 32 ili start najmenji paket 18.750. Ova četiri paketa možete uzeti na dva načina. Ili uzmite da platite duplo prve dvije rate, ili uzmete da plaćate 10 mjeseci recimo po 25 dolara, ali upišete dvije osobe i onda ćete dobiti specijalan bonus to je ovaj bonus od 2500, ovdje je 4000, na stediju je 10000, a biznisu 18000 dionica. E, ako vi ne želite, vi nikada nikome ne morate reći za ove pakete, ni za Skyway, vi možete sebi kupiti jedan ili više paketa, zadržati ih neko vrijeme, ako na internoj burzi želite nešto prodati, prodat ćete. Ako ćete ih ostaviti na vanjskoj burzi, startna cijena je 1 dolar. Očekujemo krajem ove godine izlazak na vanjsku burzu, ali to ne ovisi o Skyway-u, to ovisi o mnogo čemu i ovisi o ciljanim projektima, ako krenu izgradnje, što više tih ciljanih projekata, onda kompanija nema izbora, mora svakako ići van na burzu, a vjerujemo da će se to dogoditi jer evo najavili su početak izgradnje. Ako netko ima malu djecu koja nisu punoljetna, možete ih upisati pod vas, verificirati im račun i znači na vašem nalogu uzeti jedan od dva paketa 65 dolara mjesečno ili 150 dolara znači ili KID ili studentski paket mali paket je 58500 a veliki 162000 dionica za partnere imamo specijalne pakete od bonusa. Dakle, ako ste ipak nekome rekli, dobili ste proviziju, objasnit ćemo kako možete dobiti tu proviziju. Od te provizije na bonus računu možete kupiti pakete od 250, 400, 1000 i od 1800 dolara. To su jednokratni paketi. Najmanji paket u tablici već možemo kupiti sa 15 dolara, dobijemo 300 dionica, 30 dolara daje 750 dionica i tako dalje, 60, 130 do 150 tisuća e, dolara gdje imate 26 milijuna 250 tisuća dionica. E, znam ljude koji su kupovali te najveće pakete, pa puno i više od toga. Jedan slovak je evo, prošle godine samo milijun i pol dolara uložio ovaj projekt i plus još ulaže u izgradnju tvornice 6 milijuna dolara u Slovačkoj za tvornicu Unibusa. <gled> za one VIP pakete, ako ste kupili paket od 5000 dolara, dobit ćete jedan natpis, jedno drvo i to će biti vaše drvo u Eko Parku. Dakle, evo, to je isto jedna lijepa gesta, jer kompanije je ekološki, pa... Tako, ali to su uglavnom vočke. E, za svaki paket e, dionica dobijete certifikat od Skyway Capitala. Zatim taj certifikat svakog petog u mjesecu se poništava. Sredstva se prebacuju u e, holding. I u holdingu tada u back office -u, ako želite uplatite 10 dolara da vam izrade i pošalju na kućnu adresu original certifikat koji ne morate naručiti jer digitalni naravno vrijedi i vi ne morate imati original certifikat na papiru da bi mogli dobivati dividendu ili e, dobiti novac za svoj, svoje dionice. E, izvod iz registra, dakle kompanija vam daje još jednu potvrdu sa točnim brojevima dionica kada ste kupili od do sa potpisom Anatolija Junitskog. E, Malo za razmišljanje, tko je 2010. godine kupio bitcoine za 1000 dolara, danas ne bi imao 195 milijuna, imao bi 135 milijuna, zato što je bitcoin negdje 13,5 tisuća dolara, ali ja mislim da je to isto velika stvar. Samo sa 100 dolara bi imali danas tako 13-14 milijuna dolara. Nismo kupili, nismo znali, nismo vjerovali, ili jednostavno nismo imali informaciju. U Apple da smo prije 27 godina investirali 100 dolara, danas bi imali gotovo pola milijuna. A recimo u 2020. godini ako cijena Skyway dionica postigne 15 dolara na svjetskoj burzi, Tokio i London će biti aktualno. Danas kupite jedan paket od 100 dolara mjesečno, to je 95.000 dionica. 15 dolara po dionici, to je 1.425.000 dolara. Ako želite istog trenutka možete prodati te dionice i postati sebi na vaš e, račun. Ako ne prodate, vjerojatno ćete imati dividendu. Evo sad smo čuli da u 2019. namjeravaju nam isplatiti prve dividende. Znači, e, ako je dividenda samo 2%, znači iće od 1 do 4%, odnosno 20% od ukupne dobiti kompanije isplaćivaće će se van u dividendu. Ako bude ovo 2%, to je 2375 dolara ili u našim novcima 2000 eura, jedna mirovina sasvim pristojno za svakoga, bez obzira gdje živio. Nismo kupili Bitcoin, nismo Alibabu, nismo Facebook, nismo Apple. Sve su to bile dionice 0.000 nekih centi. Mogli smo ih kupiti na milijune za sitne novce. Za jednu večeru kupiti možda tisuću dionica. A nismo kupili, jel? Evo, opet nismo imali informaciju. 76. Apple nastao. Nekoliko momaka počeli su nešto prezentirati. Danas je moćni gigant. Google 98. Pa ko će, šta će nam taj pretraživač? Pa imamo informacije, nazvat ćemo informacije i reći će nas sve, sve na 911. jao, Ili 112. Ali baba jedan siromašni momak. Zvao je svakog svog poznanika, prijatelja, davo je milione dionica ljudima samo da ulože par stotina dolara. Evo, danas rekli smo Alibaba je negdje oko 154, vidio sam i 160 dolara jedna dionica. I sada ako ste dobili za 200 dolara milion dionica, izračunajte koliko su ovaj, <coughs> vlasnici tih dionica sretni. On sam ima preko 54 milijarde dolara, najbogatiji je kinez. Facebook, Nekoliko momaka se sastalo, ajmo švercove slike jedni drugima slati, aplikacija, pa da ne bude aplikacija, nek bude jedna web stranica. Evo dvije milijarde ljudi koristi danas Facebook, Mark Zuckerberger postao među deset najbogatijih ljudi u svijetu. Kad pogledamo aplikacija, internet trgovina, pretraživač, ništa fizički, ništa opipljivo. Da li će Skyway biti rame uz rame ovako velikim svjetskim kompanijama, to ne znamo sada, ali sam siguran da može postati najveća građevinska kompanija u svijetu sa izuzetno puno ciljanih projekata, prodanih projekata, izgradnji luka, gradova, i evo na dobrom smo putu preko 110 ciljanih projekata, 30 ove godine ide u izgradnju. Mogli bi više, ali jednostavno nemaju i ljudstva, zato 400 ljudi trenutno radi na tim projektima, rekao je Viktor Baburin, drugi čovjek kompanije, da ih ima 4000, bilo bi puno bolje i lakše. Vjerujemo da će ove dionice puno vrijediti i znamo da ih ljudi neće htjeti prodavati. E, ako vam rastu dionice, idu na 2, 3, 5, 10 dolara, pa ja mislim da ljudi neće jednostavno ovaj, htjeti prodavati te dionice. Skyway Capital Partner program imamo šest poslovnih nivoa, znači partner, konzultant, lider, master, ekspert i top ekspert. Znači za sve one koji ovu informaciju žele podijeliti sa svojim prijateljima, sa svojim najbližima, rodbinom, smiju i mogu to napraviti, svaka punoljetna osoba može se registrirati. I vi čim se registrirate, kliknete na ovaj marketing program, postajete partner. U tom trenutku, ako upišete neke ljude direktno, znači ovo nije binarni sistem unilevel je. 3, 4, 5 direktnih i ti ljudi investiraju, vi imate 15%. Znači, ako ovaj momak investirao 1000 dolara, vi ste dobili 150 dolara, odmah u nekoliko minuta. Znači, od 1 do 5 minuta dobijete email i dobijete na bonus računu tih 150 dolara. Koje odmah možete iskoristiti, možete platiti sebi paket ratu, a možete i poslati van već od 30 dolara možete slati van na svoj račun. U drugoj liniji imate 4%. Znači ako vaši suradnici nekog uključe, u trećoj 2 i u četvrtoj 1%. Ako želite postati konzultant, trebate imati 100 dolara vlastite investicije, dvije direktne osobe sa 100 i tada imate 15, 5, 3, 2, 1 do 5. razine. <gled> Lider postajete ako investirate 200 dolara, imate 3 direktne osobe sa 200, prva linija i vaš ukupna investicija prelazi 200, 2000, tada dobijate 15, 7, 5, 3, 2 i 1 do 6 razine. Master, 1000 dolara vlastite investicije, 3 direktna lidera i 5000 prva linija i vaša investicija. Imate 15, 7, 5, 4, 3, 1 i 7 do 9 razine 0,5%. Iz dubine isto tako dobijete instant bonus, znači ništa se ne čeka, nema tjednih i mjesečnih obračuna. Ekspert ste ako imate 5000 dolara vlastite investicije, 3 mastera, dva moraju biti direktna, jedna može biti iz dubine. Dobijate 16, 7, 5, 4, 3, 1 i tako do 20. dubine gdje imate 0,3%. I top ekspert najveći nivo, 18 ljudi je postiglo taj nivo trenutno i 10.000 vlastite investicije, 3 direktna eksperta, 3 linije, jedan naravno može biti iz dubine. I dobijate 17.75431 do 24. razine. top eksperti dobivaju još 1% od prometa Skyway Capitala svaki mjesec, što iznosi još dodatnih nekoliko tisuća dolara tog specijalnog bonusa. Ako ste vi već partner i u prvom mjesecu, znači od 1. do 31. kalendarski, Imate 5 prodanih paketa, da li to jedna osoba platila 5 rata ili 5 po jednu ratu, dobijate dodatnih 1%. Znači ukupno 16% na sve direktne. Ako imate tokom mjeseca 10 prodanih rata, dobijate 2%, a sa 20 ili više dobijete 3%. A na ove što niste dobili 3%, unatrag će vam se isplatiti i na taj način će vam biti isto sve na bonus računu. Evo, već sa 30 dolara, aha sad vidimo ovaj stari partnerski program, veze znači od 30 dolara se već može poslati na ADV cash, na bitcoin, račun, ne znam sada jesu neko vrijeme nije bila Visa i Master, ali vjerojatno će to popraviti. Uglavnom ljudi ne šalju na svoju vizu i master, šalju se najviše na ADV cash jer je bez provizije i tamo isto imate master karticu sa kojoj možete znači podizati vaš novac. Evo, dakle, to je bilo uglavnom što se tiče ovoga Skyway programa mi vjerujemo da će to biti jedan jako veliki projekt. Vidimo ovdje su se ispisali, ne mogu pratiti na dva mjesta, ali objasnit ćemo. Evo ja jedva čekam sada Slovačku da dobijemo nove informacije, nova je godina i otkriću vam još jednu tajnu. Krajem trećeg mjeseca bi organizirali jedan seminar i u Zagrebu tako da bi pozvali sve znači i Austrijance, naše, zatim Slovence, iz Srbije, cijele bivše Jugoslavije, iz čitave naše regije, pa ćemo napraviti jedan veliki seminar i tu će doći isto članovi upravnog odbora Skyvea, sad ću dogovoriti datume, pa ćemo onda i to isto dogovoriti. Evo, Želim vam svima jednu ugodnu večer, želim vam puno uspjeha u skyway -u i budite na našoj, u našoj Facebook grupi, tako da pratite sve nove informacije i nove razine poslovne, razine koje ljudi svaki dan postižu. Hvala vam lijepo i doviđenja.